Evo, ja ću biti kratak, pošto su prethodnici sve rekli, želim da se zahvalim na lijepim riječima. Ja smatram da je ovo zaista velika čast za našu državu, za Crnu Goru, za grad Herceg Novi, dobiti ovakav događaj da se organizuje posebno u konkurenciji jedne Italije, Slovačke i Hrvatske. To je za mene ogroman uspjeh. Ne znam da li svi dijele moje mišljenje koliki je uspjeh za ovu državu, ali nadam se da će vremenom shvatiti i ostali ljudi koliki je ovo događaj. Ja ispred organizacionog odbora dajem, da kažem, obećanje i riječ da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da napravimo ovo da bude na jednom visokom nivou i da se svi osjećaju kao kod svoje kuće. Dobrodošli u Herceg Novi i hvala vam puno svima.